Ovaj pokus naziva se "I zrak je tijelo". On je vrlo jednostavan za izvođenje i za razumijevanje, te su nam potrebni vrlo jednostavni materijali. Pribor koji nam je potreban jest staklena posuda napunjena vodom, staklena čaša i pluteni čep. Postupak je sljedeći. U staklenu posudu ulijemo vodu i u vodu položimo pluteni čep. Zatim pokrijemo čep preokrenutom staklenom čašom i čašu lagano guramo prema dnu posude. Što se dogodilo? Dogodilo se to da se pluteni čep spustio na dno posude, a voda nije ušla u čašu. Zašto se to događa? Razlog tome je to što čaša nije prazna, već se u njoj nalazi zrak koji zauzima prostor i ne dopušta vodi da uđe u čašu. Isti ovaj pokus možemo izvoditi na još nekoliko načina. Efekt možemo pojačati tako da na čep položimo komadić papira te ga prekrijemo čašom i papir se tada neće smočiti. Umjesto čepa možemo upotrijebiti recimo nekakvu laganu lopticu. Pokus možemo izvoditi tako da na dno suhe čaše uguramo zgužvani papir i preokrenemo je gurnuvši u vodu, a papir će ostati suh. Isti učinak može se demonstrirati balonom u plastičnoj boci. Balon je moguće napuhati tek ako se između balona i boce umetne slamka ili ako se na boci napravi rupa kroz koju zrak može izlaziti iz boce. Vezano za ovaj pokus možemo izdvojiti nekoliko zanimljivosti. Na primjer, sok ili mlijeko iz kartonske ambalaže neće pljuskati ako na ambalaži napravimo s druge strane još jedan otvor. Tada kroz jedan otvor zrak ulazi, a kroz drugi izlazi tekućina. Isti je učinak ako se napravi jedan dovoljno veliki otvor kroz koji će istodobno ulaziti zrak i izlaziti mlijeko. Drugi primjer jest čovjek, odnosno čovjek ima usta i nos jer kroz samo jedan otvor ne bismo mogli ni piti ni gutati. Zrak izlazi kroz nos i oslobađa prostor za prolazak pića i hrane. Kao zaključak ovog pokusa, odnosno gdje je tu fizika, možemo izdvojiti sljedeće. Dakle, zrak je tijelo jer zauzima prostor, pa istodobno u istom prostoru ne može biti i zrak i neko drugo tijelo, na primjer voda, što smo vidjeli u demonstraciji našega pokusa.